S jedne strane Mostarcima dobro poznat pogled na Rodoči industrijsku zonu, a s druge prizori radova koji bi trebali rasteretiti grad, odnosno omogućiti najbržu i najučinkovitiju vezu zapadne Hercegovine s dolinom Neretve. Prva faza izgradnje južne obilaznice oko Mostara uspješno je završena, a druga u tijeku. Osim određenih imovinskih neriješenih odnosa koje moramo rješavati sa gradom Mostarom, odnosno implementator Ceste Federacije to rješavaju sa gradom Mostaru, to ide vrlo dobrim tempom. Svaka cesta je značajna i dobro došla, a ovim svakako da će se itekako riješiti ova prometna zasićenost, zagušenost grada Mostara, spajanje sa gospodarskom zonom južnom od Mostara, tako da te neke blagodati te ceste možda još nismo ni svjesni koliko će donijeti. Kada možemo očekivati završetak radova, evo, kako na drugoj fazi, tako i na kompletno cijeloj obilaznici? Pa mi očekujemo, znači, za jedno 2 godine da ćemo imati spojenu južnu obilaznicu sa M17. A u međuvremenu očekuje se suglasnost Europske banke za obnovu i razvoj za odobravanje novih sredstava kako bi se pristupilo raspisivanju izbora izvođača radova na trećem dijelu dionice, čime bi, dodaje ministar Lasić, bili stvoreni preduvjeti za spajanje na M17, odnosno na čvorište budućeg dijela autoceste u blizini zračne luke, gdje će se spajati južna obilaznica s koridorom 5C. Svaka nova cesta, novo vrijeme, nove tehnologije, normalno da je modernija nego prethodne, i to su standardi europski, tako da tu nema govora o kvaliteti te ceste, da će biti na europskoj razini. Ukupno će to biti nekih 60 milijuna, ali opet kažem, raspisuju se tenderi, a da kažem ovako, usitnjeni, sa manje kilometara, upravo liko koliko banka dozvoli sredstava. A pored ovog radi se i na drugim, za Mostar i Hercegovinu, značajnim projektima. Radimo projekat, iako preko drugih implementatora Autoceste Federacije, radimo projekat sjeverne obilaznice grada Mostara, znači trenutno taj idejni, i radimo od čvorišta Polog do granice Republike Hrvatske glavni projekt. Znači ta vrijednost dionice je negdje oko 700 milijuna maraka izvođenja. Vrlo težak, zahtjevan projekat, pogotovo ovaj dio čvorišta od Mostara sjever do Pologa, odnosno do spojnice sa sadašnjom južnom obilaznicom, ali bitno je da dođemo do projekta, glavnog projekta, i onda ćemo normalno tražiti financijska sredstva, pa ćemo u narednom periodu gledati da se raspiše tender i da se krene i izvođenje tih radova, i kroz to neko vrijeme kad se to sve završi, Mostar bi dobio jedan dobar prometni prsten, tako da svi oni koji ne moraju strogo doći u središte grada mogu zaobići, znači, grad i sa južne i sa sjeverne strane. Dok se trenutačno sav promet iz zapadne Hercegovine prema M17 odvija kroz uže gradsko središte. Inače, na projekt južne obilaznice zbog nedostatka sredstava i drugih problema čekalo se godinama.